projektila, dvoje poginule, kako gledate na sve i što mislite kako bi mogao biti razvoj situacije? Pa ja se ovdje prvo moram osvrnuti na NATO savez. Ne znam kako vama, međutim meni NATO savez ne ulijeva baš neku preveliku sigurnost. Čak obrnuto, daje nam očigledno neku lažnu sigurnost. To se možda najbolje moglo vidjeti kada je pala bespilotna letjelica u Zagrebu. Nitko nije reagirao, glavni tajnik NATO saveza nije čak ni znao na kojoj lokaciji je letjelica pala. To se još bolje može vidjeti, znači, jučerašnjim napadom na istočnoj granici Poljske, gdje je, nažalost, došlo do smrti dva civila i sigurno da neće NATO savez aktivirati članak 5, jer bi to značilo ulazak u rat svjetskih razmjera. I o tome treba sada otvoreno razgovarati. Znači, NATO savez očigledno isto ima države dvije kategorije. Prve i druge, da se ovako nešto dogodilo, kao što se dogodilo u Zagrebu ili jučer u Poljskoj, ne daj Bože, u Londonu, Parizu ili pak u Washingtonu, vjerojatno bi se članak 5 odmah aktivirao. S druge pak strane, ovo još jedanput pokazuje da Hrvatska i Hrvatski sabor ne smiju donijeti odluku o prihvaćanju obuke ukrajinskih vojnika, jer si time crtamo metu na čelo i postajemo opravdan cilj Ruske federacije, jer bi na našem teritoriju bila vojska koja je trenutno u ratnom sukobu. Premijer Plenković već je 2 godine zaštićen, štiti ga policija nakon atentata na vladu, okolo su ograde policijske, a ovdje izlaže cjelokupan hrvatski narod i sigurnost države u dovlačenjem ukrajinske vojske na hrvatski teritorij. Uvijek moramo imati na umu da interes hrvatske države, interes i sigurnost hrvatskog naroda mora biti na prvom mjestu, ali poprilično sam razočaran općenito spremnošću NATO saveza. Gledajte, Poljska je članica NATO saveza, nalazi se znači na samoj granici sa Ukrajinom u neposrednoj ugroženosti, znači rat traje gotovo već godinu dana i onda se dogodi da vam dva projektila padnu. Znači, koliko je taj savez moćan i koliko je taj savez spreman i pripravan za situacije kao što su ove. Ovo samo pokazuje da očigledno nije i da nam ulijeva, kao što sam rekao, samo jednu lažnu sigurnost. Ali koliko sam shvatio vaše mišljenje, zapravo NATO savez ima dvostruke kriterije, spominjali ste, dakle, očigledno bi se drugačije postupilo da se ovako nešto dogodilo u jačim državama NATO saveza. Mene nam zanima, čuli smo sad vaše mišljenje oko obuke ukrajinskih vojnika. Jučer je ministar vanjskih poslova rekao da isključivo će hrvatski timovi odlaziti na druge teritorije, druge države u Europskoj uniji, vršiti te obuke. Dakle, biste li se vi u klubu složili s time, dakle, da hrvatski timovi za razminiranje i bolničare koji se neslužbeno spominju, odlaze primjerice u Njemačku i Poljsku i tamo obučavaju ukrajinske vojnike? Pa jučer smo imali kontradiktorne izjave. Imali smo ministra vanjskih poslova koji kao da sjedi u jednoj drugoj vladi, ministra obrane kao da sjedi u jednoj drugoj vladi. Jedan je rekao da će se ti vojnici obučavati na području Hrvatske, drugi pak je spominjao da se radi o obuci u nekim drugim državama. Ajmo prvo vidjeti koji je službeni stav same vlade, pa ćemo na temelju toga i donijeti naš zaključak, ali što se tiče obuke na području Hrvatske, tu je stav Hrvatskih suverenista jasan, apsolutno smo protiv toga, jer sigurnost Hrvatske države mora ipak biti na prvom mjestu. Ali podržali bi neku lakše, odnosno prije bi ste podržali odlazak hrvatskih timova u neku drugu državu i da se tamo radi obuke? O tome bismo bili voljni razgovarati, ali ne bi sad, dok ne budemo znali točno stav vlade. Što se tiče obuke, je predsjednik rekao svoje mišljenje, dakle, očigledno da će biti potrebna dvotrećinska većina u Hrvatskom saboru. Mislite li da se to može ostvariti? Da 105 zastupnika doista bi... Mislim da neće tu vlada imati potporu od 105 zastupnika.